Krizna stanja poput ove pandemije ili potresa u Zagrebu jasno su pokazala važnost volonterskog angažmana naših građana. Upravo su se volonteri našli u prvim redovima zaštite ranjivih skupina, saniranja štete, socijalne i psihološke podrške. Nastajala je i širila se mreža solidarnosti. Važna, možda i najvažnija društvena mreža koja nam može dati najrealističniji uvid u stvarnost. Živa mreža koja nam omogućava najrazličitije oblike povezivanja i zajedničkog djelovanja za opće dobro, kakve kao pojedinci sami teško možemo postići. Manifestacija Hrvatska volontira ove godine želi nas sve podsjetiti kako je dobro što ste tu. Volontiranje nije vrijednost samo po sebi. Vrijednost postaje onda kada se pridruži vrijednostima humanizma, jednakosti, ravnopravnosti, ljudskih prava, demokracije, održivog razvoja, mira i nenasilja. Upravo su afirmacije ovih vrijednosti volonteri dali neprocjenjiv i nezamjenjiv doprinos. Hrvatska volontira želi jednostavno reći: hvala što ste tu.